Od umjetnog ili prirodnog vlakna. Idealan poplun za vas ovisi za početak o tome imate li problema s alergijama. Ako imate, prirodna vlakna su za vas zabranjena, osim novog od biljke kapok. I jedino je prirodno vlakno koje je u potpunosti antialergijsko. Također dolazi u više vrsta dimenzija i u više vrsta toplina. Periv je normalno u veš mašini, bez obzira što je prirodno vlakno, ne mora se nositi na kemijsko čišćenje. Osim tog novog materijala, alergičarima se preporučuje poplun s umjetnim vlaknima. Konkretno ovaj poplun ispred nas je 90% umjetnih vlakana, 10% liosela, izvana fini pomoćni saten. Također se može birati dimenzija koju želite i stupanj topline koju želite. Njegovo svojstvo je da je antialergijski, ne skuplja prašinu, grinje, ni bakterije i periv je u veš mašini samostalno doma. Periv je na 60 stupnjeva isključivo tekućim deterđentom. A sada prijedlog za one koji nemaju problema s alergijama. Ovo je poplun od prirodnog vlakna, iznutra je 100% pahuljica od islandske bijele guske, a izvana je 100% svila. Preštepan je u kockicama, tako da perje ne bi došlo u jednu stranu. Iako djeluje luksuzno i vječno, treba znati da nijedan poplun nije takav. Vijek trajanja im je od 10 do 15 godina. Ovo vam je cjelogodišnja vrsta popluna koja je punjena sa himalajskim kašmirom, a izvana je fini pamučni saten. Stupanje njegove topline su 3 toplinske točke, što označava cijelu godinu. Ukoliko vam je zima, preporučit ćemo 4 ili 5. Za njega trebate znati da nije periv u perilici rublja. U svakom slučaju, za dugotrajnost popluna neće biti na odmet poslušati idući savjet. Bilo bi dobro ih prozračiti. Eventualno vunu obavezno prozračiti kad je vani vlažno, nema jakog sunca, jer vuna ima sposobnost sama sebe očistiti. Ostale normalne možete prozračivati kako god želite. Jedino što je bitno kada se doma peru popluni i jastuci, obavezno koristiti tekuće deterđente bez omekšivača. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.